Pozdrav ljudi moji dragi, nastavljamo šetnju po Vatikanskim muzejima. Ja sam neko ko voli umjetnost. U osnovnoj školi išla sam čak i na likovnu sekciju, volim i da crtam. Tako da me ovaj prizor oslikanih vodova i tavanica i ova umjetnička djela u Vatikanu su fascinirala. Ovdje je bukvalno skup svega i svačega i nema šta tu nema. Sve je toliko prelijepo da ja vam ne mogu uopšte prenijeti moj utisak. Mislim, oduševila sam se, nisam znala gdje ću prije pogledati. Trenutke smo koristili da ovako malo izađemo i napolje i da tu pogledamo. I tu je bilo svega od skulptura, kipova i tako dalje. Onda smo po povratku unutra naišli na grčki dio. Vjerovatno vam nisam spomenula, pa vi vjerovatno i ne znate da smo mi jedan period od nekoliko godina živjeli u Grčkoj, ali to ću vam posebno ispričati. Tako da ja i suprug Grčku obožavamo. I evo, s ovim ću završiti ovaj video i vidimo se u